Radimo u hotelu Croaciji, u jadranskim luksuznim hotelima 35 godina. Znači, evidentno je da je došlo do promjena. Imamo situacije da se more grije, da su ljeta pomalo ekstremno dosadna, vrućine su dosadne, nemaju onu svježinu prijašnjih vremena. Idemo u prilagodbu takvom novonastalom situaciji gdje ćemo kroz edukacije, doškolovanja i sve ono što se tiče same zaštite na radu učini da bi ljudima bilo lakše u obavljanju njihovih dužnosti. Kada smo počeli raditi, ja kada sam osobno ovdje počela raditi tamo 2000. onda smo nosili uniforme sa suknjama crnim, bijelim košuljama, paletunima ili sakovima, hula hopkama i cipelama. Onako, bilo je lijepo za vidjeti, moram reći, ali evo recimo mi smo danas puno zadovoljniji kada smo obučeni ovako u ove ipak prozračne košulje, hlače, imamo prilagođene i patike, tako da nam je puno lakše sada raditi, a puno nam je lakše i što sve ovo što nosimo održava naš poslodavac. Znači mi ne moramo ni prati, ni peglati, ni sušiti, tako da imamo više vremena za odmoriti se. Zelenilo ublažava priču zato što samo po sebi nam dava kisik, dava nam zrak, dava nam osjećaj manje vrućine. Znate, imate nekakav komfortniji položaj, možete izbjeći sunce, iako je sunce izvor života, ali nije uvijek dobro imati 40 ili 50 stupnjeva. Tako da mi ovdje i naši gosti imaju mogućnost da uživaju u temu svemu. Požari na ovim područjima su svakako najveća opasnost, mislim puno veća nego tuče, nego nevere koje se događaju u ostalim dijelovima Hrvatske, zato što smo u pravilu okruženi šumom koju je teško brani, jer ovaj bor koliko on ovako lijepo i dominantno izgleda, on je jako i opasan u slučaju požara, međutim ovdje je to već predviđeno tako da imamo, što se samog hotela tiče, dobro razvijenu mrežu hidrantnu i službu koja radi na temu, imamo službu vatrogasaca u hotelu. Što se tiče budućnosti, ja sam optimista. Mislim da sama inačica koja se spominje godinama, to je da je čovjek ključ uspjeha u turizmu, stavlja nas u poziciju da će čovjek i dalje biti bitan. Mislim da mi ove klimatske promjene ne možemo zaustavi preko noći, da ih možemo adaptirati i da u tom pravcu trebamo ići. Sama potreba ili eventualno gubljenje radnih mjesta, mislim da do njega neće doći, jer mi smo živo tijelo, čovjek sam po sebi prilagodljiv, mi ćemo se prilagoditi bilo kakvom i drugom obliku turizma, ako do tega dođe i opstat ćemo kao što smo i do sad.